A znate li ko je predsjednik? Ja znam, Džaferović. Predsjednik federacije? Ne znam. Podpredsjednici? Ne znam. Znate li ko je predsjednik federacije? Komšić, jel? Ona iz HDZ-a. Marinko Čavara. Ma nisu oni važni. Marinko Čavara. Ja sam bila uvježena da je Komšić. Marinko Čavara. A nešto mi to govori tačno, ja vam ovdje ne živim dugo. Ja dođem neko 4-5 mjeseci. Znate li za Marinka Čavaru? Znam. E, on je predsjednik. E, hvala. Znam da je Komšić ona, ali za Čavaru znam po nekim negativnim stvarima što se tiče Bosne i Hercegovine kompletno. Ali znam, naravno da znam. Znate li možda koje su nadležnosti Ustavnog suda Federacije? Ne znam, Boga mi ne znam. Ja živim u Francusku. Znate li koje su nadležnosti Ustavnog suda Federacije? Ne znam, imam ja problema sa Ustavnog suda. Ovdje Ustavni sud igra kako političar kaže. Nikad nema mira dok on ne budu samostalni. Koje su nadležnosti Ustavnog suda Federacije? Ne znam. A znate li ko je predsjednik? Ne znam. Podpredsjednici? Ne zanimaju me uopšte. Znate li koje su nadležnosti Ustavnog suda Federacije? Joj, ne znam sad. Znate li koje su nadležnosti Ustavnog suda Federacije? To vjerovatno su slične Ustavnom sudu BiH. Mislim, samo odlučuju za Federaciju.